A mi sada idemo u Washington gdje ćemo Skype-om uključiti našeg veleposlanika Pjera Šimunovića. Gospodine Šimunović, dobro jutro i dobrodošli u program Uživo N1 televizije. Dobar dan Ivana, vama i vašim gledateljima. Kakva je situacija u Sjedinjenim Američkim Državama? Više od 20.000 preminulih, oko 600.000 zaraženih. Kakva je situacija u Washingtonu i imate li restriktivne mjere? Možete li se kretati? Cijela zemlja, cijele Sjedinjene Države su pod mjerama ostani doma i zabrani kretanja i zatvaranja svih poslova osim najnužnijih. Mi kao diplomacija sve vodimo pod nužne državne poslove, tako da imamo sposobnost djelovanja. Glavni posao nam je potpora hrvatskim državljanima, u ovom konkretnom slučaju najčešće učenicima na razmjeni, studentima koji se žele vratiti u Hrvatsku, većina se već i vratila, i potpora našim građanima recimo u cijeloj Srednjoj Americi, što je posebno složeno pri repatriaciji. Tu nam koriste mehanizmi Europske unije i potpora nekih drugih zemalja koji organiziraju repatriacijske letove. Situacija je izuzetno teška, svakih nekoliko dana se probije nova granica od pola milijuna, sad smo na 610.000 zabilježenih zaraženih, više od 25.000 preminulih. Svaki dan je zapravo iznad 20.000 novih zaraženih, iznad 2.000 novih preminulih, sa glavnim žarištem u New Yorku i kasnije New Jerseyu. Sa situacijom na, recimo, na širem metropolitanskom području Washingtona, gdje imate više od 17.000 zabilježenih zaraženih i više od 500 preminulih. Neka područja Sjedinjenih Država su uspjela situaciju staviti pod kontrolu, kao recimo Kalifornija, koja je bila i prvo jedno od prvih žarišta, vrlo striktnim mjerama. Ovog trenutka glavna rasprava se vodi na koji način otvoriti zemlju, otvoriti ekonomiju, budući da naravno ekonomija trpi enormne štete i situacija je na duži rok teško održiva, međutim istovremeno zdravstvena situacija je takva da zdravstveni stručnjaci i savjetnici zdravstvenih predsjednika Trumpa upozoravaju da bi rano otvaranje bila katastrofa. Da, apsolutno, vratit ćemo se na ovaj gospodarski aspekt. Evo i sami ste spomenuli savjetnike američkog predsjednika Trumpa. Zapravo je Trump pod velikim kritikama i medija zapravo iz cijelog svijeta dolaze kritike da je ignorirao situaciju sa koronavirusom, govorio da će sve do Uskrsa biti riješeno. Zapravo dojam je da nije uopće shvaćao o kakvoj se opasnosti radi. Što kažete na to? Da, predsjednik Trump se nalazi pod oštrim optužbama da je imao pred sobom sve potrebne podatke i upozorenja, da je oklijevao sa uvođenjem striktnih mjera, poput ograničenja putovanja iz Kine, poput naravno zatvaranja svih nenužnih poslova u državi. Istovremeno on sa svoje strane odgovara na optužbe protunapadom, je li tako? Tako da je baš jučer glavna tema redovitog briefinga radne skupine Bijele kuće za borbu protiv koronavirusa bili njegovi napadi na Svjetsku zdravstvenu organizaciju i Kinu, koja je optužuje za iskrivljivanje i zataškavanje istine o širenju koronavirusa na početku, kad je mogla zaraza biti obuzdana. I u tom smislu je jučer izjavio kako je svojoj administraciji naložio da obustavi financiranje Svjetske zdravstvene organizacije, s time da je Amerika glavni financijer Svjetske zdravstvene organizacije, što je s jedne strane odraz pritiska pod kojim se on nalazi, ali istovremeno i odraz općenite nesklonosti multilateralnim mehanizmima i mehanizmima Svjetske organizacije. Ali naravno, naš je stav kao Europske unije i Hrvatske da ovo nije trenutak za traženje krivca, ovo nije trenutak za upiranje prstom, ovo je trenutak za okupljanje i za zajedničko djelovanje, što je jedini način da ovu globalnu pandemiju zapravo riješimo, pokušamo riješiti, svedemo u najmanje moguće razmjere štete ljudske i materijalne koje ona nanosi, zajedno i kroz suradnju.
Apsolutno, evo, otvorili ste temu Svjetske zdravstvene organizacije i činjenice da je američki predsjednik Trump obustavio financiranje. Evo, danas smo kroz program komentirali tu informaciju i zapravo su komentari naših sugovornika da američki predsjednik na taj način zapravo želi pokriti sebe i svoje propuste, okrivljujući i Svjetsku zdravstvenu organizaciju, ali i Kinu, da je tajila informacije. U početku su bile i tvrdnje koje je i prenijela Svjetska zdravstvena organizacija u siječnju, da ne postoje dokazi o prijenosu koronavirusa sa čovjeka na čovjeka. Što kažete na te komentare? Tako je, krivice ima na sve strane, kako sam rekao, u cijelom lancu. I naravno da će doći trenutak preispitivanja funkcioniranja raznih organizacija i uopće cijele međunarodne zajednice, pod kojim je ovog trenutka veliki upitnik postoji li međunarodna zajednica ako se praktički svaka zemlja sama nacionalno nosi sa ovakvom jednom prijetnjom, a u situaciji kad je svima jasno da prijetnja jedino može biti riješena zajedničkim djelovanjem i bliskom suradnjom. Međutim, kažem, ovog trenutka bi važnije, naše mišljenje, važnije bilo gledati unaprijed i gledati kako se nositi sadašnjom krizom nego upirati prstom. Da, apsolutno. Evo, i otvorili ste tu temu zajedništva i na razini Europske unije, gdje zapravo se pokazalo da su zemlje članice u početku isključivo djelovale i mislile na sebe, pa je bilo i zabrana izvoza respiratora i medicinske opreme. Nekako na ovoj krizi dojam je da je to zajedništvo i solidarnost zapravo palo na testu. Europska unija nije u početku priskočila Italiju pomoć, koja je bila u velikim problemima. I još uvijek jest. Sad, gledajući unatrag činjenica tih novih bolesti, emerging diseases, je bila poznata više desetljeća. I u svim strategijama nacionalne sigurnosti svih zemalja opasnost pandemije je bila prepoznata kao jedna od glavnih prijetnji nacionalnih sigurnosti. Rađene su simulacije, rađene su i razvijani su u tom smislu resursi u nekoj zemlji bolje, u nekoj zemlji lošije. Mi smo kao takvi tu prijetnju nacionalne sigurnosti rano prepoznali. Ja mislim da se sada i vidi zapravo Hrvatska kao jedan egzemplaran primjer s jedne strane dobrog odgovora na ovakvu situaciju, discipliniranog odgovora i uvođenja pravih mjera, ali i tradicije javnog zdravstva. Mislim, tu se recimo Amerika našla posebno izložena kao jedna zemlja koja nema sustav javnog zdravstva poput Hrvatske. Ima vrhunsko zdravstvo, ima vrhunske bolnice, međutim, u smislu nošenja s ovakvom katastrofom ispada da model kakvog ima Hrvatska, univerzalnog javnog osiguranja, društvene solidarnosti, puno bolje funkcionira. Naravno, problemi će se pojaviti u kasnijoj fazi kada govorimo o ekonomskom oporavku. Ali kad govorimo o Europskoj uniji, Europska unija će naravno imati izuzetno, već sad ima, naime, ono, donijela je odluku o dodjeljivanju oko pola milijarde eura za obnovu, za potporu obnove od ekonomskih šteta COVID-19. Imaće ogromnu ulogu u potpori zemljama članicama pri ponovnom pokretanju ekonomije i pri gospodarskoj obnovi. Isto tako, Europska unija je u prilici da je odigra izuzetno važnu ulogu na globalnoj sceni. Kao lider, koji lider, globalni lider ovoga trenutka nedostaje svijetu. Kao globalni lider traženja i s jedne strane i najboljih odgovora, s druge strane i potpori ekonomskom oporavku svijeta i posebno o čemu se možda malo govori, ukoliko se, a već se nalaze neka posebno ranjiva područja svijeta izložena ovoj pandemiji, poput na prvom mjestu Afrike, koja apsolutno ne raspolaže resursima kakvim raspolaže razvijeni svijet, sjeverna hemisfera. Da, apsolutno, dobro ste otvorili temu Afrike, koja se zapravo jako malo ispominje u medijima. Znamo kakva je situacija tamo i sami kažete nemaju nikakve resurse za borbu sa koronavirusom, ali otvorili ste i temu javnog zdravstva. Dakle, u Hrvatskoj je to, da, zaista slamka spasa, javno zdravstvo u ovakvim situacijama i općenito jedna blagodat. Što se tiče Amerike, privatiziran zdravstveni sustav, kako to izgleda? Evo, možete nam slikovito opisati, ljudi, pretpostavljam, koji nemaju zdravstveno osiguranje, uopće ne dobivaju mogućnost da ih se u bolnici liječi od koronavirusa. Jel, što se piše po američkim medijima? Kakvih sve primjera ima? Bio je primjer 17-godišnjaka, ako se ne varam, sa Floride, koji je zapravo umro, nažalost, jer nije bio primljen u bolnicu na liječenje upravo od posljedica koronavirusa.
Tako je to praktički i teoretski trebalo izgledati na početku. Međutim, naravno da se sad svi liječe, budući da bi to bila potpuna, apsolutna humanitarna katastrofa i bilo bi disfunkcionalno u smislu napora u zaustavljanju daljnjeg širenja zaraze. Međutim, definitivno ova kriza, da li će ona stvarno biti ono što se zove game changer, da li će ona promijeniti nacionalna i međunarodna pravila igre, naravno, ostaje da se vidi. Međutim, definitivno će Ameriku navesti, to se sad već procjenjuje, da na drugačiji način razmišlja o dostupnosti zdravstva svim građanima. Naime, kao što znate, ogromna količina, deseci milijuna Amerikanaca su nepokriveni bilo kakvim zdravstvenim osiguranjem. Zdravstvena usluga je izuzetno skupa. Same zdravstvene usluge čine najveći dio američkog brutonacionalnog proizvoda. A imate istovremeno, znači, tako skupe bolnice, tako izuzetno snažno zdravstvo, ako hoćete, ali koje se vrlo loše nosi sa ovakvom jednom situacijom krize javnog zdravstva. Znači, onaj koji će ovog trenutka u Americi izaći pred birače i govoriti kako je, naravno, treba točno ovakav sustav održati i ne razvijati dalje javno zdravstvo, ne znam na kakav će način naići na reakciju, na koju će reakciju birača naići. Pa da, za očekivati je duboku promjenu načina na koji Amerikanci i cijeli svijet gledaju na neke stvari, na društvenu solidarnost, na međunarodnu suradnju i naravno na sustav zdravstvenog odgovora i sustav javnog zdravstva. Ako to bude jedan od ishoda ove zaista velike krize i tragedije, to će onda biti, možemo to tako reći, jedna sreća u nesreći. Malo ću se vratiti na New York, spomenuli ste ga kao žarište zaraze. Svjedočili smo snimkama i fotografijama pokapanja ljudi, dakle onih za koje nitko očito nema platiti sprovodu, masovnim grobnicama. Kakva je situacija u New Yorku? Ako sam dobro zapamtila, mislim da je oko 25 dnevno takvih pokapanja ljudi, očito koji nemaju nikog svog. Ono što je izazvalo takvu tragediju u New Yorku je naravno činjenica da je New York sjecište svih svjetskih trendova, glavna destinacija za mnoga putovanja, tranzitni centar i područje sa ogromnom gustoćom naseljenosti. Ne najvećom na svijetu, ali izuzetno velikom. I sve je to rezultiralo naravno ovakvim izbijanjem zaraze baš u New Yorku. S time da ono što je za Ameriku karakteristično je da zapravo nije se radilo o jednom ili nekoliko nultih pacijenata koji su mogli biti identificirani, njihovi kontakti praćeni, kao što je to recimo bio slučaj i kao što je to još uvijek slučaj u Hrvatskoj, nego se očito radilo na prvi mah da je došlo do žarišta u Saveznoj državi Washington i u jednom gradiću iznad New Yorka, La Rochelle, kojeg je nacionalna garda odmah okružila u karantenu. Jednostavno, kroz tjedne je očito virus cirkulirao Amerikom nesmetano i u jednom trenutku je zapravo eksplodirao svagdje, a najviše naravno u New Yorku, gdje su se bolnice stvarno našle preplavljene slučajevima zaraze, gdje su izuzetno velika smrtnost. Međutim, ono što je sada na neki način ohrabrujući, o čemu je govorio guverner Savezne države New York Andrew Cuomo prije nekoliko dana, je da se na neki način poravnava ta krivulja i zaraženih i hospitaliziranih i smrtnosti. Međutim, ona se poravnava na izuzetno visokoj razini. Ona se za cijelu Ameriku poravnava za izuzetno visokoj razini, osim na nekim područjima gdje je situacija nešto bolja, pa i u smislu kad se govori o otvaranju zemlje i otvaranju ekonomije, onda se prvenstveno govori o tome da bi to otvaranje moglo biti kroz na neki način od područja do područja, vrlo oprezno i vrlo postupno. Definitivno ne za cijelu zemlju na jedan put. Naime, tu je nastao određeni spor između predsjednika i guvernera saveznih država glede ovlasti. Tko je taj ko proglašava otvaranje zemlje, gdje je predsjednik baš prekjučer o tome govorio, naznačujući da je njegova ovlast totalna. Međutim, naravno, rečeno mu je i na neki način, on je kasnije od toga reterirao, ovlasti za proglašavanje
takvih mjera počivaju na saveznim državama. To je taj američki federalizam. S time da savezna država, savezna vlada daje smjernice kako je izdao predsjednik Trump. U kojem smjeru to ide? Evo, spomenuli ste i kampanju za predsjedničke izbore i nadu da, odnosno i činjenicu da ova kriza već mijenja i neke glavne poruke, pa i politike očito u Americi. Predsjednički izbori su u studenome, jel tako? Je li se po pitanju same kampanje i samih poruka za te predsjedničke izbore nešto mijenja, odnosno kako ta situacija izgleda na toj političkoj sceni, dakle u kontekstu predstojećih predsjedničkih izbora? Opće ocjena i analitičara i diplomata i novinara je da naravno da ova kriza će promijeniti mnogo toga, jednako tako i parametre predsjedničke kampanje koja ovog trenutka nije u žarištu interesa niti medija, niti politike, niti javnosti kao što je bila prije izbijanja pandemije i teme kampanje. I da će način na koji se predsjednik i njegova administracija nose sa krizom bitno utjecati na njegove izglede za reizbor, da će pitanje trajanja krize također vrlo značajno utjecati ima potencijale da vrlo značajno utječe na rezultate izbora. S time da zanimljivo, upravo jučer je nakon dugo vremena na javnu scenu ponovo stupio predsjednik Obama, koji je u jednoj video poruci dao snažnu, vrlo nadahnutu i emotivnu potporu svom bivšem potpredsjedniku Joe Bidenu, koji ostaje kao, po svemu sudeći, demokratski kandidat za predsjednika, pri čemu je vrlo oštro i kritizirao republikance, navevši da ih najviše zanima moć, a ne napredak. Istovremeno, glavni adut predsjednika Trumpa za izbore je bio snažna ekonomija. I ekonomija je bila izuzetno snažna. Amerika je bila u razdoblju nezapamćenog rasta. Ta je sad ekonomija praktički pometena i što duže traje kriza, to će naravno situacija biti lošija. Zahvaljujući činjenici da je ekonomija bila tako snažna, ona je omogućila izuzetne rezerve koje su stvarno savezna vlada i središnja banka Federal Reserve stavili na raspolaganje ekonomiji, građanima, poduzetnicima, velikim tvrtkama, burzi, da osiguraju da sve skupa ne potone. Oni su utrošili bilijune dolara. Savezna vlada je Kongres usvojio, donijela paket pomoći težak više od 2 bilijuna dolara, više od 2000 milijardi dolara koji je raspoređen kroz zajmove i kroz direktne isplate ljudima i firmama. Središnja banka je najavila da će za burzu, za potrebe burze, za potrebe osiguranja instrumenta likvidnosti države i dostupnosti zajmova staviti ograničena sredstva. To su zapravo nezapamćeni potezi savezne vlade bez presedana u američkoj povijesti da osiguraju da zemlja ne potone. I oni u ovom trenutku to osiguravaju. Je, upravo ste, upravo te rezerve koje spominjete, a i središnje banke, tu će biti presudne da se zapravo ova kriza amortizira i da sve svjetske ekonomije je uspiju preživjeti. Gospodine Šimunović, puno vam hvala na ovom gostovanju u programu N1 televizije. Hvala vama, pazite se.